Onaj natjecateljski dio na velikoj pozornici održat će se i prezentacija obaranja ruke za osobe s invaliditetom u suradnji s Hrvatskim paraolimpijskim odborom, na koje će među ostalim nazočiti neki od naših poznatijih paraolimpijaca, a na manjoj pozornici obarači ruke s invaliditetom prezentirati će sport te se sučeljavati sa zainteresiranim posjetiteljima. U Hrvatskoj još od 2009. godine djeluje i Hrvatski savez za obaranje ruke, koji je baš pred neki dan postao i ponosni član Hrvatskog olimpijskog odbora. Sve rečeno i više je nego dobra pozivnica da 9. svibanj provedete na Cvjetnjaku. A tko zna, možda se i među vama krije neki još neotkriveni obarač ili obaračica svjetskih razmjera. Sad nama su dva natjecatelja i dva brata, Azar Jazadino Mujić i Aleksandar Jakovac, predsjednik Hrvatskog saveza za obaranje ruke. Dobro nam je dobrošli. Dakle, 9. svjetski kup, 3 kontinenta, 15 država. Odakle sve dolaze natjecatelji? Pa čak se i povećava malo broj država, 20 država je danas, jer Hrle pridružuju se u vrlo velikom broju. Države su, znači, cijeli ovaj blok, bivša Jugoslavija, sve bivše republike, danas države, Italija, Austrija, Mađarska, Bugarska, Rumunjska, Iran, Švicarska, Njemačka, Engleska, uglavnom masu država, većinom evropskih, Maroko iz Afrike. Koliko će biti natjecatelja? 200-tinjak natjecatelja, 20-ak reprezentacija u najjačim sastavima, po prilici oko 10-ak aktualnih evropskih i svjetskih prvaka dolazi. Znači, bit će natezanja, koliko traje? Biće gusto. Sve skupa, cijeli Sokolmari svjetski kup traje po prilici oko 6,5 sati. Krećemo u 10:30 u subotu 9. svibnja sa prezentacijom i promocijom obaranja za osobe s invaliditetom, što smo zajedno sa Paraolimpijskim savezom organizirali jednu malu promidžbu za natjecatelje s invaliditetom, a svjetski kup kreće u 11 sati, 30 minuta kasnije, na velikoj pozornici na Cvjetnom trgu uz direktan live streaming na 24HR i uz TV snimanje. Kako to da je Hrvatska, da se taj kup održava u Hrvatskoj? Pa evo, počašćeni smo ove godine od Svjetskog saveza, dodijelio nam je najviši status organizacijskog oblika, tako da je 2015. godina za svjetski kup u Hrvatskoj. A za tim recite, kako je to je podijeljeno kategorije, jel? Naravno, kategorija lijeva desna ruka, imate juniore, mastere i seniore. Ove godine nemamo mastera, pošto nema natjecatelja masterima, pošto su svi masteri inače bivši svjetski evropski prvaci. To je najseniori. Što je to, a ne po težini? Ne, i težina zajedno sa godinama, znači od 70 kila, 78, 86, 95 i 95 plus. Znači svaki 8 kila sjediš? Otprilike, da. Vezano zavisi koja je natjecanja, ali na svjetskom kupu Sokolmarić je kategorije koji na prošlom kupu nemira. I baš trenirate taj sport ili to nešto Trenirao sam puno sportova, ali od svih sportova koje sam probao, što sam u obaranju i to je jedini sport koji nas sada drži. A zapravo ste i žene se natječu u ovom sportu. Koliko su žene dorasle, recimo, po potezu snazi koji muškarac može imati na ruci? Pa, da uzmemo nekog čovjeka iz teretane, žena obaračica bi sa velikom vjerojatnošću njega dobila. U Hrvatskoj još jako malo imamo žena, jer se trenutno one srame, nije to njihov baš stereotip, dok na svjetskoj razini ima puno žena i te žene bi danas tu oborile ne samo obične ljudi iz teretane, nego i neke obarače iz Hrvatske. Jedna stvar u snazi, tehnici ili oboje? Pa, ako ne znamo tehniku, ne možemo iskoristiti snagu. Znači, kad naučimo tehniku, onda dolazi do snage. Onda vidimo ko je jači. Znači, ako nemamo tehniku, ne možemo ništa iskoristiti i onda sva snaga, bila u bicepsu, u podlaktici, ne dolazi do izražaja. Hoćete nam pokazati malo da, mislim da 3 tehnike postoje obaranja, pa da nam pokažete kako dakle to ide. Evo tu možemo na stolu, tu možete... Pa mogu čak možemo simulirati. Osnovna pravila sam da se lakat ne smije pomaknuti sa ovih
gumica koju imate na velikom stolu, druga ruka vam stoji, drži se za jednu malu šipkicu. Dobro, ruku ne moraš držati da se bolje vidi. Ruka je zbog oslonca ili... Objašnjam samo 3 osnovne da im bude najlakše vrateljima skužiti. Ovako, u početku treba biti sve ravno, znači nema krivljenja ni ništa, to su 2 suca su dužna da bi to uskladila. Od kad meč krene, imate prvu tehniku, vam je to prompt, to znači da pokušavate polugu ruke proširiti i tako se penjete gore. Što je poluga veća, to je meni lakše dobiti njega. To je dozvoljeno ili je to prevara? Ne, sve je dozvoljeno kad start krene, samo se ne smijete pomaknuti sa laktom, Znači ovo ne smijete dignuti. sa tog stavača. Druga tehnika vam je hook ili na hrvatski kuka, to je znači kad nalazite unutra i sva snaga vam se seli na unutarnji dio mišića, to bicepsa. I treća vam je tehnika da ulazite kompletno sa ramenom i svu snagu gurate presom ili pres na engleskom, pa gurate sa cijelim tijelom prema dolje, najveća snaga vam je dolazi iz tricepsa. Interesantno je, pardon, samo da se nadovežem, dečki su pokazali znači da je najmanja uporaba u obaranju ruke sama ruka, ne? To su sve sistemi poluga gdje cijelo tijelo se bavi završnim obaranjem, tako da je zbog toga trening i samo poznavanje tehnike izrazito bitno. Znači nije klasično obaranje ruke kao što ljudi misle da se sjedi za stolom, prvo je stojeći se obara ruku u profesionalnim uvjetima i druga stvar, ne obara se rukom nego cijelim tijelom i poznavanjem tehnika. Koliko dugo traje tako jedno obaranje u meču? Pa zavisi, imate mečeva od sekunde, čak i manje od sekunde, a neki mečevi koji su došli do najveće razine koji su ušli u povijest imate po 3-4 minute na svjetskim i europskim natjecanjima. Ali u biti traju vrlo kratko, mečevi su obično vrlo kratki, do 5 sekundi je neki prosjek meča, jer uvijek je netko toliko dominantni da može u nekom kratkom periodu pobijediti. Da li to one trze koji se naprave na početku meča ili... Brzina, vaše živci još nisu spremni stisnuti mišiće i tetive jer nemate tu reakciju i dok vi stisnete cijelu ruku vi ste već izgubili i meč je završen. A što je s livacima koji su jači u lijevoj ruci? Uglavnom većina natjecatelja koja se natječu obaraju i na lijevu i na desnu. Naravno, onaj koji je ljevak sigurno ima neku predispoziciju da će biti jači na lijevu, ali najčešće nakon puno treninga ta predispozicija ne dolazi više do izražaja. Jednako je vrijedno natjecanje za ljevake i za dešnjake. Sve ove kategorije koje ja za Dino spomenuo, postoji prvo se obara lijeva ruka, nakon toga ide desna ruka. Tako da su svi zastupljeni i što se tiče lijeve i desne ruke i dobro sport. Dobro, to je kao sport, dakle, institucionaliziran relativno novo u Hrvatskoj, čini se sve. Pa je, u Hrvatskoj je savez osnovan 2009. godine i relativno novo u svijetu. Sport postoji 40 godina na razini svjetskog saveza. Koliko je to, kako bi rekao, ozbiljan sport u svijetu? Pa, sport je amaterski, znači pravih profesionalaca u obaranju ruke nema, većinom svi imaju neke glavne poslove, ovo im je kao neki hobi i dodatni izvor prihoda, najbolji mogu na nekoj godišnjoj razini možda osvojiti neke fondove nagrada 40-50 tisuća eura, to su neki iznosi. Znači daleko od nekih iznosa od koji bi ti, govorim sad o najboljim sportašima, jasno da se može živjeti od tog iznosa, ali to su možda par ljudi koji uz svoje glavne poslove se bave i profesionalno obaranjem. A hoće li kod tih uspješnih amatera, da kažete, biti na Cvjetnom trgu? Pa dvojica najbolji, govorimo sad o apsolutnoj kategoriji najvećim kilažama, oni su jasno pretendenti za osvajanje otvorene kategorije gdje se sučeljavaju na kraju pobjednici svih težinskih kategorija. Dvojica najpoznatijih i najboljih su sigurno Iranac Mehdi Abdulman, koji je jedan trenutno od 3 najjača obarača na svijetu, vrlo impozantan natjecatelj, 195 visina, po prilici 150 kg mišića, promjer bicepsa 56-7 cm, tako da se stvarno radi o jednom vrlo interesantnom i na oko natjecatelju. I drugi je Krasimir Kostadinov, 8-struki svjetski prvak koji dolazi iz Bugarske. To će biti vrlo interesantan meč i njihov osobni dvoboj. Već su imali pred par godina dvoboj gdje je Krasimir iz Bugarske jedva pobjedio i Mehdi je zbog toga jako ljut i obećao revanš i jedva ga čeka
Da li postoji neka dob kada je čovjek najuspješniji u tom sportu? Pa po prilici kao i u drugim sportovima, znači između 20. i 30. godine je neka kulminacija snage, kondicije i treninga. No mi zbog toga da bi ljudi mogli cijeli život se baviti sportom imamo i različite dobne kategorije, tako da je master kategorija za starije od 40 do 50 i grand master od 50 na više, tako da jasno i juniore imamo ispod 18, tako da su zastupljeni apsolutno svi uzrasti. Je li važna tjelesna masa? Evo, čuli smo dakle, taj Iranac je 150 kg, vi ste pretpostavljeni barem za 50% lakši. Da li ljudi koji imaju dakle, veliku tjelesnu masu, jesu li oni u prednosti? Pa gledajte, veliki je problem ubaranje ruke meni, pošto sam trenirao jako puno sportova prije toga i trenirao sam cijelo tijelo. I kad sam došao na stol, ja sam uvijek bio u kategoriji više nego što bi trebao biti. Tako da sada se ja moram spuštati svaki put po turniru otprilike 8 do 10 kila da bi bio u nižoj kategoriji. Tako da kad bi došao na dan natjecanja imam prednost nad drugim natjecateljima. Tako da bez kilaža je, pošto se borimo ja protiv vas, ako ja imam 80 kila, vi imate 100 kila, znači da se 20 kila vi možete vući mene više nego što mogu ja vas. I zato imate prednost. Znači, dobro, pitam, mislim, baš tehnički, znači, ako neko ima 50-60 kila više, da li ta masa pomaže u tom vučenju ruke? Ako je osoba obarač ruke, ako mi dovedete čovjeka koji je u teretani, koji nikad nije trenirao obaranje, može imati 150 kila, ja ga ne osjećam ga. Mi ćemo baš iz tog razloga napraviti jednu malu interakciju sa publikom na Cvjetnom trgu u subotu, gdje ćemo probati uključiti građane svih kilaža na jednog recimo profesionalnog obarača koji ima 60 ili 65 kila. I tu će građani osjetiti u tom nekom dvoboju i pokušaju obaranja tog natjecatelja što je u biti ta sila i snaga obarača. To je bez probe vrlo teško zamisliti u biti koliko su dečki koji su u pravom trenažnom procesu jaki i spremni. Kako se, mogu li se ljudi prijaviti na to natjecanje? Mogu, izrazito je veliki interes za Sokol Marić ove godine iz razloga što vjerojatno su preko medija doprli do raznih ljudi i interesa, tako da smo otvorili zbog njih jednu novu kategoriju na svjetskom kupu, a to je kategorija početnika. Početnik znači osoba koja do sada nikada nije na službenom turniru ni jednom u Hrvatskoj ili inozemstvu nastupala. Mi imamo popis registriranih svih natjecatelja i točno znamo ko. Znači može trenirati, biti u nekom amaterskom treningu, ali ne smije nastupiti. Svi su dobro došli, slobodno u petak se mogu prijaviti ili subotu na vaganje i odmah se priključiti u zasebnu kategoriju svjetskog kupa, a to su početnici. Kategorija će biti otvorenog tipa što se tiče kilaže, tako da će svi zajedno ići na lijevu ruku i na desnu i imat ćemo jednako važnog pobjednika svjetskog kupa za početnike, što je interesantno i mislim za popularizaciju da je to dosta interesantna stvar. A zanimljivo koliko se vi pripremate za to natjecanje? Koji su i vježbe, šta treba istrenirati? Stvar je tome što svi misle da je to samo kafanski sport, da niko nije obarao ni trenirao, da je to neki stereotip ljudi koji se tetoviraju s bradom i to. Gledajte ovako, ja svaki dan ujutro kad se probudim otprilike 2 do 3 sata treninga samo obaranja ruke, plus to kako idem na faks i još uz to radim, trčim do posla i nazad, tako da sam kompletno cijeli dan u sportu. Mislim, baš samo obaranje kako trenirati s nekakvim utezima? Sve vježbe koje imate u teretani, sve napravite alternativno da vam paše za obaranje ruke. Tako da, ako trenirate u teretani, ne možete napraviti neki uspjeh u obaranju ruke. To mi je koji svaki sport. Ne možete profesionalnog nogometaša staviti da samo igra nogomet i da bude dobar. Tu je i korac, i brzina, i skivaža ima jako puno tehnika, taktika, sprava, alternativnih vježbi. Čak ima jedan gospodin na svijetu napravio kompletno sve sprave samo za obaranje ruke. Tako da cijeli teretan možete napuniti sa spravama samo za obaranje ruke. Plus treninzi isključivo na stolu. 2 ili 3 puta tjedno, po 2-2,5 sata na stolu obaranje, što je u biti najvažniji dio, jer se tada vježba tehnika obaranja. Znači u subotu... Subota 9. svibnja u 10:30 krećemo sa osobe s invaliditetom, u 11 kreće svjetski kup. Svi su gledatelji dobrodošli
bilo kao posjetitelji, kao navijači ili kao sudionici svjetskog kupa, dobrodošli na Sokomari 2015. Znači, sve to što su sad pričali, uživo će se moći vidjeti. Da. Hvala vam lijepo na gostovanju. Poštovani gledatelji, evo to je